članicama, a to je ono što je ključ. Politika priuštivog stanovanja je upravo ključna za zadržavanje mladih ljudi u Europi. Bez tih mladih ljudi postaje neodrživ naš socijalni model, postaje neodrživ naš gospodarski model, a naša demografska slika Europske unije nepovratno se mijenja. Stanovanje je temeljno ljudsko pravo zapisano u Europskom stupu socijalnih prava i preduvjet za dostojanstven život. Nažalost, podaci govore da od 2010. do 2022. godine cijene kuće rastu za 47%, cijene najamnine za 18%, a čak 10% naših građana troši preko 40% svog dohotka upravo na stanovanje. I kao što ćemo čuti danas od potpredsjednika Vlade i ministra Bačića, Vlada Republike Hrvatske na izazove stanovanja nastoji odgovoriti upravo kombinacijom mjera i porezne politike i nacionalne stambene strategije i demografske politike. I vjerujem da mogu poslužiti upravo kao inspiracija i na europskom razinu. Da se vratim malo na ambijentu, drago mi da imamo inovacije ove godine i ovo suradnju sa muzejima gradskim. Vjerujem da će to posjetitelji itekako pozdraviti. 150 izlagača je na ambijenti ove godine, tako da se vraća i onaj broj, veliki broj izlagača na samom ambijentu. I ono što je već spomenula izaslanica ministarstva resornog je drvna industrija koja, nažalost, je u dosta, ja bih rekao, i ozbiljnoj krizi na kojoj utječe smanjenje potražnje na ovom izvoznom tržištu na Njemačke, Italije i Austrije. I doista je još zato bitnije za drvnu industriju da postoje ovakve događaje kao što je ambijenta gdje mogu izložiti svoje proizvode, svoje poslovne poduhvate, sklopiti neke poslove, promovirati se i doista sam evo ponosan da kao grad Zagreb podržavamo takav plan. I stepenica više, a to da je samo susret poslovne zajednice, on danas kroz konferencije koje prate ovakva događanja postaje i susret kreatora politika, stručne i akademske zajednice i svakako poslovne zajednice koja tu možda ima više od svih što reći nama koji kreiramo politike u Hrvatskoj, a ne samo u Hrvatskoj, takva je situacija i u svijetu i u Europi. Zato posebno zahvaljujem predsjednik organizacijskog odbora gospodinu Matkoviću, što je ove godine kroz konferenciju koja čini popratni dio Arhibaua izabrao, kao što ste to već puno puta, prije mene već puno puta čuli, svakako jednu od najzanimljivijih, najangažiranijih tema u ovom trenutku, ne samo u Hrvatskoj, nego kao što je to malo prije rekla i zastupnica u Europskom parlamentu i kao što je prije rekao i gradonačelnik Zagreba. To je jedna od temeljnih politika, prioriteta i u vladu i u radu Vlade Republike Hrvatske i u radu Europske komisije. Nije čudo, slažem se, gospodine gradonačelniče.